krenuli smo. Šta smo krenuli? Ponovo smo krenuli sa javnim seminarima. Ovaj tjedan smo imali nekoliko seminara. Drago mi je bilo da sam vas vidio, da sam vas mogao pozdraviti i drago mi je da ste nam ukazali to povjerenje usprkos svim ovim mjerama korone i ostalih stvari. Ovaj tjedan smo imali jedan potpuno neočekivani luksuz. Bili smo na seminarima u hotelu Westin na 17. katu. U onoj istoj dvorani gdje smo znali imati konferencije sa preko 100 uzvanika, sad je bilo nas 10 plus predavač i dvorana od 200 kvadrata samo za nas. Sve to naravno u smislu i u maniri koronavirusa, ono distanciranje 2 metra od stola do stola, niko nije blizu i tako dalje. Pa nismo onda imali ni hranu, one sendviče njihove, ni one kolačiće fine, nismo imali nažalost, ali bit će sad u 7. mjesecu, čim krenemo sa seminarima ponovo u 7. mjesecu, bit će business as usual i bit će normalan catering i hrana kako smo imali prije. Ovaj tjedan počeli smo sa problemima i greškama kod EU fondova. Ne bih to možda rekao greškama, nego sa problemima koje sada imamo zbog više sile, zbog korone, zbog svega ostalog. Vrlo aktualna tema, vrlo aktualna problematika koju smo imali ovaj tjedan. Zatim fluktuaciju zaposlenika gdje je bilo jako malo polaznika, ali neki su od njih tražili pa smo eto odradili. I imali smo radno pravo i rad od kuće. Vrlo aktualna tema uvijek, a pogotovo u ovim sad novim uvjetima kada imate mjere stožera, pa Hrvatski zavod za javno zdravstvo i neke njihove odluke koje su bile i čak i iznad zakona. Tako da smo vidjeli i pokrili smo i tu problematiku. I isto tako ovaj tjedan imamo i reklamacije i kako se nositi sa nezadovoljnim kupcima. Puno vas je moralo otvoriti web stranice i prodaju prebaciti na web. Neki su to već imali i znaju da je web i prodaja na webu donijela određenu problematiku. Ovo nije samo za web, ovo je za kompletnu prodaju i isto tako jedna od uvijek aktualnih tema. Bilo je puno prijavljenih još od prije koje smo morali prebaciti, odgađati, evo konačno su došli na red. Ovaj mjesec još imamo, sljedeći tjedan ide Excel, naš klasični evergreen u kojem ne učimo Excel, nego ono što se svaki dan radi, radimo uz pomoću Excela. I isto tako imamo i sistematizaciju radnih mjesta, ali svrsishodnu sistematizaciju, znači kako ono što imate, kako da to iskoristite, stavite u funkciju i upotrijebite za ono što vam to zapravo treba. U 7. mjesecu imamo novih seminara. Ja vas pozivam da pogledate našu stranicu edukacije HR. Prvih 15 dana srpnja imamo seminare, može se doći, onda ćemo napraviti jednu pauzu, opet do polovine 8. mjeseca nema seminara, ima samo online seminara, to možete uvijek, kad god želite, 24 sata na dan, ako želite gledati, pratiti, nakon 15.8. opet krećemo. Ja vam želim ugodan i uspješan radni dan ako danas radite, a isto tako vam želim da se u ovim predstojećim praznicima da i vi pospajate i da nešto uhvatite odmora i da se spremite za veliki lijepi godišnji odmor. Nadam se neometan i nadam se da će nam biti svima jako lijepo i ugodno. Živjeli, vidimo se.